Dobro večer, poštovani gledatelji, ja sam Ivan Katavić, u Dnevniku 3 gledajte. Visoki predstavnik Kristijan Šmit nametnuo tehničke izmjene izbornog zakona BiH odnose se na integritet izbornog procesa. Brojne reakcije na Šmitovu odluku predstavnici političkih stranaka iz Federacije pozdravljaju iz Republike Srpske i najavljuju svoj zakon. Rudari iz 7 rudnika u Federaciji sutra izlaze na proteste najavili dolazak pred federalnu vladu u Sarajevu. Izrael se povukao iz pregovora o primirju nakon usvajanja rezolucije o Gazi u Vijeću sigurnosti UN-a, najavljuju napade. Visoki predstavnik u Bosni i Hercegovini Kristijan Šmit, koristeći bonske ovlasti, donio je odluku kojom je nametnuo izmjene izbornog zakona. Odluka je stupila na snagu objavom na stranici OHR-a. Riječ je o tehničkim izmjenama zakona koje se odnose samo na integritet izbornog procesa. Osvrnuo se i na Ustavni sud Bosne i Hercegovine, poručivši da strane sudije ostaju. Visoki predstavnik smatra kako su domaći političari imali dovoljno vremena za politički dogovor, no ništa se nije desilo ni nakon njegove najave iz prosinca prošle godine kada je rekao da će nametnuti izmjene. Birači ne mogu čekati 10, 15 godina ili više. Oni ne mogu samo čekati da se vidi da li će doći do sporazuma između stranaka. Prema tome mi moramo ići dalje. Ljudi imaju pravo da budu sigurni da njihov glas u izborima bude ispravno prebrojan onako kako je dat. Odluka je ovo, tvrdi Šmit, gdje nema diskriminacije među građanima, a istovremeno se sprečava manipulacija biračima, povećava se transparentnost, štite se ljudska i građanska prava. U konačnici ovakvom odlukom omogućuje se nesmetana provedba izbora od početka do kraja, ističe Šmit i pojašnjava kako će u praksi izgledati glasovanje već na izborima ove godine. Papirni listić za svakog birača koji će zaokružiti svoj izbor i ti glasački listići će biti elektronski skenirani i bit će prebrojani, tako da ćemo onemogućiti bilo kakvu mogućnost promjene biračkih listića, mijenjanja listića, ili da neki birački listići iziđu iz kutije sa drugačijim rezultatom od onoga kakav je dat na početku. Ovom odlukom se zabranjuje i kandidiranje presuđenim ratnim zločincima, a predsjednike biračkih odbora imenovaće Središnje izborno povjerenstvo. Šmit tvrdi kako ostavlja mogućnost domaćim političarima da u roku 3 tjedna poboljšaju ili izmijene ovu odluku. Brojne su reakcije na odluku visokog predstavnika. Predstavnici političkih stranaka iz Federacije pozdravljaju Šmitovu odluku, a iz Republike Srpske najavljuju svoj zakon. Iz Brisela oštra poruka da se reforme očekuju od lokalnih vlasti, navodeći da je međunarodna supervizija nekompatibilna sa evropskom budućnosti BiH i da očekuju od svih aktera da se ponašaju odgovorno i pokažu suzdržanost u narednom razdoblju. Detalje donosi Olga Urukalo desnica. Predsjednik Narodne skupštine Republike Srpske Nenad Stevandić ocjenio je nedopustivim nametanje zakona o Bosni i Hercegovini. On je rekao da Republika Srpska tako nešto ne prihvata, da neće provoditi odluke i da će odgovor iz Republike Srpske biti donošenje vlastitog izbornog zakona. Stevandić je još ranije danas tokom dana zakazao za sutra sjednicu kolegijuma Narodne skupštine Republike Srpske gdje će se utvrditi dnevni red i tačan termin održavanja posebne sjednice Narodne skupštine, što bi mogao biti odgovor iz ovog entiteta. Predsjednik Republike Srpske također danas ranije tokom dana komentarisao pitanje izbornog procesa. On je ponovio da neće pristati na uplitanju u izborni proces i da će, ukoliko se to desi, Republika Srpska ga provesti prema svom vlastitom zakonu. Reagovala je i član predsjedništva Bosne i Hercegovine Željka Cvijanović. Ona je ocijenila da će nametanje izmjena izbornog zakona za posljedicu imati dodatno usložnjavanje političke situacije u BiH i da je to šamar demokratskom procesu i evropskom putu Bosne i Hercegovine. Potpredsjednik PDP-a Igor Senadak odluku je ocijenio čudnom jer će se, kako je rekao, primjenjivati od 26. godine, te da će za krizu koju bi mogla izazvati biti krivi SNSD, HDZ i Trojka, jer su obećali da će do kraja februara usvojiti izmjene izbornog zakona. Iz Sarajeva stižu pozitivne reakcije na izmjene izbornog zakona. Stranke Trojke pozdravile su odluku visokog predstavnika. Iz SDP-a Bosne i Hercegovine je upućen poziv svim političkim faktorima da prihvate odluku kao pozitivan iskorak. Iz naše stranke ocjenjuju da će uvođenje skenera identifikacije birača i videonadzora doprinijeti poštenijem izbornom procesu u Bosni i Hercegovini. Predsjednik stranke Narod i pravda Elmedin Konaković rekao je da je zaštita izbornog integriteta važan proces za demokratiju, te da će konačno odlučivati glasači, a ne brojači. Iz SDA su također pozdravili odluku visokog predstavnika, odnosno donošenje izmjena izbornog zakona, ali su i okrivili Trojku, SNSD i HDZ, što je visoki predstavnik morao intervenisati, ocijenivši da se to moglo izbjeći da su ove stranke prihvatile izmjene izbornog zakona koji je predložila SDA. Izvještavala Olga Urukalo, desnica. U okviru službenog posjeta predsjedatelj predsjedništva Bosne i Hercegovine Denis Bećirović razgovarao je u Briselu s Aleksandrom de Krom, premijerom Belgije, zemlje koja predsjedava Vijećem Evropske unije do kraja lipnja. Bećirović je zahvalio na konkretnoj potpori te ukazao na mogućnost jačanja gospodarske suradnje. Bosna i Hercegovina je otvorena za belgijske investitore, tako da će rad novo otvorene gospodarske komore Belgije i Luksemburga u Bosni i Hercegovini dodatno doprinijeti uspostavi institucionalne suradnje te povezivanju gospodarstvenika dvije države. Belgijski je premijer čestitao Bećiroviću na otvaranju pregovora s Evropskom unijom te naglasio spremnost Belgije da podrži našu zemlju u evropskim integracijskim procesima. U američkom gradu Baltimoru u saveznoj državi Maryland veliki most Francis Scott Key srušio se u rijeku nakon što je u njega udario kontejnerski brod koji se potom zapalio. Na mostu je bilo više vozila koja su nakon urušavanja mosta završila u rijeci. Spasioci su za sada izvukli dvije osobe, jednu neozlijeđenu, drugu u teškom stanju. Za 6 ljudi još se traga. Otklonjena je bilo kakva mogućnost da je udar broda bio teroristički napad. Most Francis Scott Key u Baltimoru urušio se nakon što je u jedan od njegovih pilona usred noći udario kontejnerski brod Dali, dug gotovo 300 metara i pun tereta, koji plovi pod singapurskom zastavom, ali ga je unajmila danska brodska tvrtka Maersk. Brod je prethodno ostao bez pogona, ali je posada pravodobnim upozorenjem spasila živote ljudi na mostu. Nismo vidjeli ni jedan vjerodostojan dokaz terorističkog napada. Brod se kretao prema mostu vrlo velikom brzinom. Oni koji su njime upravljali poslali su signal za uzbunu i najavili da će udariti u most. Poziv u pomoć je osigurao da više automobila bude zaustavljeno prije ulaska na most, čime je spriječena veća katastrofa. Ti su ljudi junaci, sinoć su spasili živote. Još se traga za više osoba koje su vjerojatno dio građevinske ekipe koja je radila na mostu u vrijeme kada se srušio. Primarna misija obalne straže trenutno je potraga i spašavanje. Na mjestu događaja trenutno imamo 3 mala čamca. Također imamo skuter obalne straže i patrolni čamac, kao i helikopter iz zračne postaje Atlantic City. Svi surađujemo u ovoj potrazi i spašavanju. Neki od stručnjaka smatraju da je do urušavanja mosta došlo jer je struktura mosta međusobno široko povezana i vrlo slaba na nekim mjestima. Ovo su vrlo lagane konstrukcije, zato jer je to rešetka, to je vrlo dugačak raspon. Siguran sam da će se pomaknuti ako stoji na jakom vjetru. Sve će se čelične konstrukcije pomaknuti, vrlo je lagan. Snaga je također njegova slabost na određenim mjestima gdje su dizajneri možda gledali na sudar brodova, ali ne i na brod ove veličine. Most Francis Scott Key, dug 2,6 km, žila je kucavica Baltimorske luke. Premošio je rijeku Potapsko, otvoren je 1977. godine i imenovan po autoru američke himne Star Spangled Banner. Njime godišnje prođe 11,5 milijuna vozila. Promet u Baltimorskoj luci do daljnjega je obustavljen. 12 osoba utopilo se u moru nedaleko od obale Sjeverne Gaze dok su pokušavali da doplivaju do humanitarne pomoći. Izbačene iz zrakoplova priopćeno je iz Palestinskog ministarstva zdravstva. Današnja nesreća je posljednja u nizu smrtonosnih incidenata tijekom isporuke humanitarne pomoći u prenaseljenu palestinsku enklavu u kojoj vlada glada, ljudi preživljavaju jedući korov i kruh napravljen od stočne hrane. Izraelski premijer Benjamin Tanjahu otkazao je planirani put visoke delegacije u Washington nakon što su se Sjedinjene Američke Države suzdržale od stavljanja veta na rezoluciju Vijeća sigurnosti UN-a koju su podržale 14 članica, a koja poziva na žuran prekid vatre u pojasu Gaze. Bijela kuća izrazila je razočarenje ovom odlukom izraelskog premijera. Mislim da je sada važno da se svi regionalni i međunarodni partneri pozabave ovom odlukom i da se svi smatraju odgovornima za ovu odluku. Ova je rezolucija nedvojbeno primarna odluka, ali glavni oslonac je na pregovore na terenu i uspostavu humanitarnog primirja. Sva ova diplomatska sredstva nedvojbeno predstavljaju pozitivan pritisak u okviru postizanja dogovora na terenu. U Srbiji je prvi put pokrenut Amber Alert sistem pronađi me nakon što je danas u prigradskom naselju Banjsko polje kod Bora nestala dvogodišnja djevojčica Danka Ilić. Potraga za djevojčicom je intenzivna, a na terenu su policija, vatrogasci, spasioci, pripadnici GSS-a i brojni građani. Očekuje se da iz Niša stignu pripadnici žandarmerije sa psima trgačima. U potrazi za djevojčicom koriste se i dronovi sa termovizijskim kamerama. Djevojčica je nestala u nepristupačnom terenu obraslog gustom šumom. Sistem pronađi me namijenjen je za hitno obavještavanje javnosti u slučaju nestanka maloljetne osobe. Hitno obavještavanje podrazumijeva slanje poruke o nestanku maloljetne osobe sa svim relevantnim informacijama i to prekidom TV-a i radio programa, slanjem SMS poruka svim građanima preko njihovih mobilnih operatera, prikazima na ekranima na autocesti, zračnim lukama, željezničkim i autobuskim postajama. Ministar unutarnjih poslova Republike Srpske Siniša Karan i ravnatelj policije Siniša Kostrešević na izvanrednoj konferenciji za novinare u Banja Luci rekli su da se u tom entitetu poduzimaju mjere sigurnosti uz pojačano prisustvo policije na terenu. Stanje sigurnosti u Republici Srpskoj je zadovoljavajuće, ali zbog proteklih događanja u Moskvi i terorističkog napada poduzimaju se mjere sigurnosti u školama i tržnim centrima. Policija će biti na terenu 24 sata, kazali su i dodali da se vrši i obuka policajaca, te da su izdane upute svima kako se ponašati. Uočili smo zapravo da je potrebno da mi izvršimo jednu, rekao bih, reviziju i jednu analizu ukupno svih sektora agencija za obezbeđenje lica i objekata, pogotovo na velikim javnim mjestima, tržnim centrima i da damo im naše stručne upute kako se oni trebaju u budućnosti ponašati, kako bi adekvatnije mogli odgovoriti mogućoj eventualnoj terorističkoj prijetnji, pogotovo u zatvorenim objektima, tržnim centrima i mjestima većeg okupljanja. Odvjetnici Fadila Novalića, osuđenog u predmetu respiratori na 4 godine zatvora i koji se nalazi na izdržavanju kazne u Vojkovićima, uputili su apelaciju Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine. Ovu informaciju potvrdio je Elmir Jahić, jedan od Novalićevih odvjetnika. Jahić je pojasnio da je apelacija podnesena jer obrana smatra da je Novaliću povrijeđeno pravo na pravično suđenje. Podsjetimo, 16. veljače je obrana Fikreta Hođića Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine podnijela je apelaciju po istom osnovu. Nije postignut dogovor sa predstavnicima sindikata rudara na sastanku održanom u zgradi Vlade Federacije u svezi sa isplatom plaće radnicima rudnika mrkog uglja Zenica za siječanj i veljaču 2024. godine. potvrdio je ministar energije, rudarstva i industrije Federacije Vedran Lakić. Ranije danas predstavnici sindikata rudara su napustili zgradu federalne vlade, vidno nezadovoljni sastankom sa predstavnicima vlade, ali i Elektroprivrede BiH. Za sutra u 11 sati zakazani su prosvjedi rudara pred vladom, a očekuje se da će doći oko 300 rudara. Sveli smo broj uposlenih na optimalan nivo, ali je nivo proizvodnje ostao na procentu od 30 i nešto posto. Apsolutno nedovoljno da se obezbijedi prihod za isplatu plata. Razumijem sindikalnu borbu i podržavam je. Mi se ne zaustavljamo na ovom današnjem razgovoru. Sigurni smo da ćemo doći do konačnog rješenja. Sada smo 75 miliona pozajmica, da tako kažem, dali prema rudnicima u okviru koncerna. Od tih 75 miliona, 41 milion je završio rudnik Zenica posljednjih 5 mjeseci. Posljednjih 5 mjeseci u rudniku Zenica je prihod bio 3 miliona, a plate su same koštale 10,1 milion. Znači, jako veliki disbalans u odnosu prihoda u odnosu na isplatu plaća. Skupština Zeničko-Dobojskog kantona podržala je izvješća o radu vlade tog kantona za 2022. i 2023. godinu, a jednoglasnu podršku zastupnika dobilo je izvješće o radu kantonalne uprave za inspekcijske poslove. Jedina rasprava na sjednici vođena je tokom točke koja je odnosila se na imenovanje nova 3 člana neovisnog odbora, gdje je oporba optužila aktualnu vlast u ovom kantonu da na ovaj način žele ovladati policijom u Zeničko-Dobojskom kantonu. Iz vladajuće koalicije naglasili su da je do smjene 3 člana neovisnog odbora došlo nakon utvrđenog sukoba interesa sada već bivših članova tog tijela, kao i da to da nema niti jedan drugi razlog imenovanja nova 3 člana neovisnog odbora Zeničko-Dobojskog kantona. Samo tijekom izbora 2022. godine zabilježeno je više od 400 primjera govora mržnje i poticanja na različite oblike nasilja, diskreditiranja čak 10 kandidatkinja kao i 1200 pokušaja da se Središnje izborno povjerenstvo prikaže pristrasnom i nezakonitom. Ususret novim izborima Mediacentar Sarajevo predstavilo je smjernice za medijsko izvještavanje koji se novinari trebaju pridržavati kako bi služili javnom interesu unatoč političkim pritiscima. Kako bi svim biračima osigurali pristup nepristrasnim i provjerenim informacijama i omogućili ostvarivanje demokratskog prava, nužno je izbjeći nametanje vlastitih stavova kao i zlouporabu medijske moći u ime slobode izražavanja. Sadrže smjernice o tome kako se što bolje pripremiti, na koji način redakcije mogu da pravovremeno pripreme se za adekvatne izbore, da mapiraju važne sagovornike, kako da se zaštite od zamki u koje redakcije ponekad upadaju, tiču se recimo kampanja, ovih funkcionerskih kampanja koje su vrlo uobičajene u našem medijskom prostoru, zatim recimo smjernice poput kako brati pažnju na recimo nedozvoljeno političko oglašavanje koje može proći kroz Google oglase. Vrlo je važno da svi zajedno gradimo ambijent u kojem će mediji moći neometano ostvarivati svoju ulogu čuvara demokratije, izvještavati u interesu javnosti i samim tim pružiti mogućnost svim građanima Bosne i Hercegovine da donose informirane odluke koje su vrlo važne ne samo za njihov život, trenutni život, već i za njihovu budućnost. Uprava za neizravno oporezivanje Bosne i Hercegovine najavila je novu kampanju Stop švercu koja će trajati do kraja lipnja. U prethodne 3 godine uprava je zabilježila veliki odaziv građana za prijavu šverca, što je dovelo do oduzimanja značajne količine cigareta u vrijednosti nekoliko desetaka milijuna maraka. Osim ovog, građani su pozvani da sudjeluju u prijavama nezakonite prodaje, prvenstveno duhana i duhanskih prerađevina koje nisu obilježene trošarinskom markicom. Idemo u pravcu suzbijanja crnog tržišta, to pokazuju podaci o izdanim akciznim markicama. Znači, u 2023. godini 270 miliona komada akciznih markica je uprava izdala. U 2023. godini je bilo 969 miliona konvertibilnih maraka prikupljeno samo po osnovu akciza na duhan i duhanske prerađevine. Primjerice, 2020. je to bilo 709 miliona konvertibilnih maraka, a evo u ovoj 2024. godini godini po prvi puta očekujemo prihode od akciza na duhan i duhanske prerađevine veće od 1 milijardu konvertibilnih maraka. O modelima sustava socijalnog stanovanja razgovaralo se u Tuzli na radionici koju su organizirali misija OSS-a i Ministarstvo za ljudska prava i izbjeglice Bosne i Hercegovine. Cilj ove radionice bilo je da potakne diskusiju koja bi na koncu trebala dovesti do konkretnog pravnog okvira koji bi regulirao sustav socijalnog stanovanja u Tuzlanskom i Posavskom kantonu. Od prakse u prvim posliratnim godinama, kada su se zgrade socijalnog stanovanja gradile, prije svega za smještaj izbjeglica i raseljenih lica, socijalno stanovanje trebalo bi u budućnosti biti dostupno i za druge kategorije građana. Potreba za ovim stanovima raste paralelno sa konstantnim rastom cijena stambenog kvadrata u bosansko-hercegovačkim gradovima. Poslije ratno izgrađeno je oko 2000 stambenih jedinica za potrebe socijalnog stanovanja, odnosno koje predstavljaju javni stambeni fond kojim se rješavaju pitanja dostupnosti stanovanja za lica, odnosno porodice koje na tržištu ne mogu zadovoljiti ove svoje potrebe. Ako sad gledamo socijalno stanovanje, ne trebamo fokusirati samo na raseljena lica, nego za sve građane Bosne i Hercegovine koji su u potrebi za rješavanjem stambenog pitanja na neki dugoročni period. Lokalne sredine bi u okviru stambenog fonda socijalnog stanovanja, kojeg budu gradile u budućnosti, mogle te stanove ponuditi lokalnim stručnim kadrovima kako bi ih zadržali ili pak privukli potrebne kadrove sa drugih područja. Zbog toga je neophodno oblast socijalnog stanovanja zakonski urediti. U Tuzlanskom kantonu priprema se nacrt zakona o socijalnom stanovanju koji bi trebao biti usvojen tokom ove godine. Mi ćemo nastojati, znači, donošenjem ovog zakona obuhvatiti sve one građane Tuzlanskog kantona koji zbog ekonomskih, zdravstvenih, socijalnih ili drugih prilika nemaju stan u svom vlasništvu ili u zakupu, odnosno nemaju dovoljno sredstava da plaćaju najamninu, odnosno režijske troškove. U OSCE-u ističu da je važno da svi nivoji vlasti u Bosni i Hercegovini rade na rješavanju ovih pitanja u skladu sa najvišim standardima Europske unije. Naša intencija je da se ovim zakonima pokuša stati u kraj svim negativnim pojavama koje se naravno prate svaki proces, a pogotovo proces socijalnog stanovanja. Kada se posmatra evropska praksa socijalnog stanovanja, grad Beč ima razvijen model koji je uzor ostatku Evrope. Beč je sredinom prošlog vijeka u želji da u gradu zadrži srednju klasu, koja se zbog visokih cijena nekretnina počela iseljavati na periferiju, počeo graditi stanove sa višestruko povoljnim cijenama najamnina. Život u gradu se vratio, a Beču se ovaj potez isplatio kroz veće prihode u budžetu. U Sjekopcu kod Broda obilježene su 32 godine od ubojstva 46 srpskih civila od oružanih snaga iz Hrvatske i bošnjačko-hrvatskih jedinica iz Bosne i Hercegovine. Milja Zečević na današnji dan prije 32 godine izgubila je sve, 3 sina i muža. Pred očima su joj ubijeni. Crninu ne skida, a bol, kaže, ne popušta. I sama se pitam kako sam izdržala toliku bol i šta me drži u životu, priča 94-godišnja starica koja je preživjela zločin sa snahom i unukom. Ma joj, kako znam ja, kako si ne umene spuća ko strunuta. Ovo me sve boli. Sve. Šta ću vam kazati? Nisam dobra. To je strašno, to ne daj Bože nikome. Nije on me najvećem dušmane ne požela. Ne daj Bože nikome. Žao mi je narod što nevin strada. Bilo koja strana, kažem, čovjek je čovjek. Sjekovčani kažu da je 26. mart 1992. godine najteži dan u njihovom životu. Zbog gubitka najmilijih sa tugom se bore više od 3 decenije. Ta sjećanja koja su ostala u meni, ja to ne mogu izgovarati, ja bi to morao plakati, a ne mogu. Ovaj dan je jedan od najtežih dana u istoriji kako Broda i Republike Srpska, pogotovo Sjekovca, znači taj dan je neopisiv, znači pokolj, masakr. U znak sjećanja na 46 ubijenih srpskih civila u Sjekovcu služen je parastos, nakon čega su najviše delegacije iz Republike Srpske i porodice preživjelih položile vijence i cvijeće na spomen ploču. Poručili su da je hrišćanski praštati, ali ne zaboraviti. Očekuju kazne za počinioce zločina. Uvijek moramo biti na ovakvim mjestima, sa našim narodom, sa porodicama stradalih, da zajedno prođemo kroz ova vremena, sjećanja koja su uvijek teška. 32 godine čekamo pravdu za stravičan zločin koji se ovdje dogodio. Tražimo utjehu za porodice, tražimo pravdu. Zbog učešća u ubistvima, maltretiranju i pljački srpskih civila na području Sjekovca, pred sudom Bosne i Hercegovine osuđen je Samozemir Kovačević na 10 godina zatvora. U Hašanima je danas obilježeno 40 godina od smrti pisca Branka Ćopića. Nakon polaganja vijenaca ispred spomen škole održan je i književni sat kod spomen kuće Bašta sljezove boje. Povodom 40 godina od smrti Branka Ćopića otkrivena je i spomen ploča na ulazu Prirodno-matematičkog fakulteta Univerziteta u Banja Luci. Pisac Branko Ćopić, član Srpske akademije nauka i umjetnosti, bio je nadahnuti pripovjedač, tvorac zanimljivih i upečatljivih likova i događaja koji je pisao svježim i slikovitim jezikom. U parku Petar Kočić u Banja Luci obilježen je ljubičasti dan, odnosno svjetski dan posvećen pružanju potpore osobama sa epilepsijom. Ljubičasta boja inače asocira na boju lavande i povezana je sa osjećajem usamljenosti, koji se učestalo javlja kao posljedica društvene stigmatizacije, izolacije ovih osoba. U znak potpore ovim osobama u ljubičastoj boji osvjetljeni su večeras Palata Republike Srpske i Banski dvor. Precizna statistika o broju osoba sa epilepsijom u Bosni i Hercegovini ne postoji, ali se procjenjuje da ih je oko 14.000. Borba je neprestajna i dugotrajna i u perspektivi isto tako očekujem da ćemo se boriti da vodi što normalniji, što samostalniji život. U tom su nade sve jednog roditelja koji ima dijete oboljelo od epilepsije. Vjerujte da su stanja u kojima je epilepsija vrlo teška i da su članovi i porodice suočeni sa raznim problemima, kako školovanje, tako zaposlenje, tako opšte prihvatanje u društvu. I toliko u trećem dnevniku. Hvala na pozornosti i laku noć.